Nakon odigranih 5 kola, od kojih 3 s prvoplasiranim momčadima Supersport HNL-a, nogometaši Varaždina ove subote na gradskom stadionu dočekuju Šibenik, trenutno petoplasirano momčad prvenstva. Domaćinik dočekuje nakon remija u Osijeku i teške povrede kapetana momčadi Igora Postojnskog. Nažalost, prošli tjedan težak za nas oštiće. Već je počelo u srijedu sa Karabatićem u utakmici protiv Dnjipra. Evo, on je bio na pregledima i, nažalost, one crne slutnje su se pokazale, prednji križni ligament, tako da na njega nećemo računati idući sigurno 8-9 mjeseci. Nastalo se to u nedjelju sa lomom nogom našeg kapetana, nažalost, evo, ali kažem, što se ostalo drugoga, rezultatski smo zadovoljni dole u Osijeku, posebno nakon toga što se desilo kapetanu. Ali što se tiče još ove utakmice i pripreme za Šibenik, osim znači, te dvojice koje ne mogu, mali Ivan Posavec još nije, nažalost, on je spreman za utakmicu i problemi, juče isto s Hererom, najvratnije nećemo moći ni na njega računati, tako da dosta problema pred utakmicu, ali evo i ova utakmica protiv Osijeka je pokazala, znači igračevi koji su ušli posle da su donijeli čak preokret, ono što ja tražim od njih, tu utakmicu u srijedu kad smo igrali protiv Dnjipra pokazala da se može na njih računati, tako da evo ova dva treninga budemo vidjeli još šta kako, sastav ćemo morati mijenjati ili tako zbog ti ozljeda, ali vjerujem da ovi koji budu ušli da budu opet pokazali ovakvu igru kako su ovi prije njih i da ćemo normalno želimo i hoćemo da protiv Šibenika tu od prve minute tražimo pobjedu. Varaždincima, trenutno osmoplasiranoj ekipi na tablici sa 5 bodova, predstoji analiza ekipe Šibenika kako bi se popravile rupe u igri. Neće biti lagano, no igrat će svoju igru i dati sve od sebe, kaže trener Kovačević. Treba još puno treninga i utakmica, očigledno se moramo privići, shvatiti, ja stalno igračima govorim, to je prva liga, je prekvalitetna, ako malo negdje zakasniš, nešto protivnik te kazni, jel tako, i toga moramo biti svjesni, ja vjerujem da ćemo to isplivati, jel ako ne budemo, normalno da ne bude dobro, jel tako, nas zanimaju bodovi, tako i protiv Šibenika, nas takva jedna slična utakmica bude čekala, gdje su oni budu čvrsti iza i čekat ćete svoje neke prilike iz kontre ili prekida, tako da moramo biti tu, popraviti te stvari da bi osvajali bodove. Novo pojačanje u redovima Varaždina ove sezone i 23-godišnji Jozo Stanić, igrač koji pokriva poziciju desnog beka te stopera, a koji je na jednogodišnju posudbu stigao iz njemačkog prvoligaša Osburga. Dečki su super, mlada smo ekipa, ali dosta kvalitativa ekipa i mislim, lako mi je bilo na početku, mislim, znam Tonio Teklića iz reprezentacije, gdje sam s njim bio u 17, u 19. Prva utakmica nije bila tako kako se očekivali, ali zadnje 4 utakmice su bili dobre. Mislim, na kraju krajeva treba nam bodovi i to je nama sve jasno. I protiv Šibenik, mislim, ja i dečki i cijela ekipa znaju kako je važna utakmica i daćemo sve o sebi, daćemo svoje 3 boda. U svakoj ekipu ima i igrači gdje imaju to kvalitetu, mislim i kod nas se to vidi i u treningu, baš sam zadovoljan i znam da moram još više dati od sebe, pošto je jako, jako dobro kvalitativno. U nadolazećem susretu cijeloj će ekipi zasigurno nedostajati kapetan Postojnski, koji se oporavlja nakon teške ozljede u Osijeku. Ja stvarno isto, Điđu, prije svega želim da se to prije oporavi. Vidim ga da je nakon ovoga svega, da nije potonuo, što je najbitnije, da se on nama vrati što prije. Stvarno, ja sam siguran na početak proljetne sezone da on bude već s nama, a dotad nemamo šta, ja ne želim više, imam ove igrače koje imam. Điđi je već bio s nama, vidjeli ste na treningu, doći oni prije utakmice tu tako da ohrabri igrače dalje. Rekao sam kako je bilo sad protiv Osijeka, a posebno sad ova utakmica protiv Šibenika, svi ostali moramo zapet da nadomjestimo kapetana, jer teško je, on je naš bio motor, ono što stvarno kažem da ne kažem sad, ali bukvalno motor momčadi. Prvo želim Điđija brzo poravak, mislim Điđi je naš kapetan, on je jako važan za nas, za našu ekipu. I mislim, taj bod je isto na kraju za njega bio šteta što nismo pobijedili, imali smo šancu, ali mislim, vratili smo se 2 puta, nakon gubili smo 1-0 pa 2-1 i vratili smo to. To pokaže kako smo mi ekipa, da nikad ne predajemo i da idemo do kraja, da dajemo 100% i tu se, mislim, vidi se da imamo jako kvalitetu u ekipu i tako ćemo protiv Šibenika isto sve dati o sebi i tu je tu. Trener Kovačević osvrnuo se i na stanje na prvenstvenoj ljestvici nakon 5 odigranih kola. Zadnjih godina se te 3-4 ekipe bile izdvajale gore, a sad ipak mi se čini da je Dinamo nivo iznad sviju, a ostale sve ekipe su tu podjednake. Digla se kvaliteta ovih klubova iz donjeg dijela, Osijek i Rijeka su malo sad ipak
očigledno ne, u krizi, Hajduk igra tu Europu, tako da vidite da je bodovno je tu izjednačeno sve, to se Dinamo jedno malo izdigao, kako smo mi protiv Dinama vidjeli ste odigrali jako dobru utakmicu, tako da stvarno zanimljiva liga bude, a posebno što ste rekli za bodove, nama je svaki bod bitan, jer ja kažem, tek je početak, ima još 32 kola do kraja, znači dugo je prvenstvo. Ulaznice za susret Varaždina i Šibenika puštene su u prodaju, a zbog velikog interesa javnosti iz kluba pozivaju da ih nabavite na vrijeme kako bi se spriječile gužve na prodajnim mjestima na dan utakmice. Dodajmo i kako će se susret na Varaždinskom gradskom stadionu odigrati ove subote s početkom u 18:30.